Za predsjednika je izabran Mirko Paulić iz Nikinaca, a za dopredsjednika Tomislav Brkljač iz Platičeva. Izabrani su i upravni i nadzorni odbor udruge. Ovo je jako veliki trenutak za našu zajednicu, s obzirom da je ideja i pre postojala, ali konačno došao taj trenutak da mi osnujemo društvo. S obzirom da je naša 3 mjesta su opterećena tom ružnom prošlošću, bliskom prošlošću, i mislim da je ovo zaista jedan veliki trenutak i velika čast i meni kao prvom predsjedniku udruge. Na osnivačkoj skupštini prisutan je bio i predsjednik izvršnog odbora Hrvatskog nacionalnog vijeća Lazar Cvin. Istaknuo je da će Hrvatsko nacionalno vijeće nastaviti pružati potporu hrvatskim udrugama, kako starim, tako i novoosnovanim. Hrvatsko nacionalno vijeće, već sada predsjednica Vojnić, je u svom pristupnom govoru na elektronskoj skupštini među prvih nekoliko ciljeva već nabrojala, znači, potporu rada udruga. Naravno, pod tim se podrazumijeva i osnivanje novih i takav u eri današnje vremena kada je rad udruga sigurno otežan. Svi znamo da amaterizam danas nije jednostavno amaterski raditi, ima puno problema, znači važne su mogućnosti i motivacije i svega, i sve to ide dosta teško, i sigurno da je dobra vijest za Hrvatsko nacionalno vijeće kada se neka nova udruga formira. Znači, nama je jako važno održati i udruge koje sada postoje, mi to maksimalno podržavamo. Sjećanja na turbulentna vremena od prije 30 godina bacila su sjenu na bilo kakvu aktivnost i osnivanje udruge. Pokušaja je bilo, ali bezuspješnih. Ipak, hrabrost i upornost su se isplatili. Članovi se nadaju da će ovo potaknuti i ostale da se uključe u rad društva. Vjerujem da može uticati na ohrabrenje ljudi drugih koji će se odlučiti možda pridružiti radu udruge. Sve u svemu, evo šta da vam kažem, mi na kraju nemamo više šta izgubiti, nas je jako malo ostalo, dakle, ne daj Bože nekakvih loših događaja, zaista, mislim da nikom neće imati ništa od nikakve mimikrije ili skrivanje i tako dalje, tako da ja vjerujem da zapravo je samo potrebna ova kapisla, da će se ljudi uključiti. Osnivačka skupština održana je u mjesnoj župi Svetog Klementa u Hrtkovcima, gdje će biti i sjedište udruge.